Pušte sa start, obratite pozornost, staza 3, Drljačić, čini se da je u stazi 2 samo startala Valentina Jurić iz Zagreba, trkačica je preko 400 prepone, a tamo u stazi 3 ispred nje je Tajana Židov, da vidimo koliko može Veronika Drljačić, Židov Milić, staze 3, 4, 5, Ida Šimoć iz staza 6. Ovo je još jedan skok čeke, sada negdje na 7, 15, 7, 20, ovako gledajući. A tamo borba, da vidimo ulazak u posljednju ravninu, Milić, dobro ide Drljačić, sada ima ovaj nešto kraći zavoj, Drljačić, sada Križeći, koja ima 54.09 ove sezone, uvjerljivo napreda, pogledajte borbu za drugo i treće mjesto, staze 5 i staze 7, Drljačić prva, još jedna utrka ispod 55, 54, 80, uvjerljivo najbolji rezultat iz dviju skupina.